Zašto djeca koja su odgajana kaznom, ucijenom, ignoriranjem, posramljivanjem i sličnim odgojnim postupcima imaju još više ispada ili se pak s druge strane zatvaraju u sebe? Odnosno, zašto to loše utječe na njihov razvoj i zašto su takva djeca i manje uspješna, i manje emocionalno inteligentnija, i manje zdravija? Zato što je zadaća mozga da nas drži sigurnima, a kada mi prijetimo djeci, u smislu, ako to ne napraviš, nećeš ići van. Kada vićemo na njih, kada ih zatvaramo u sobu, izvoli u sobu, ili kada ih stavljamo na stolicu za razmišljanje, što je novi oblik kazne, kada im kažemo nešto poput, vidiš, svi su spremni, samo ti nisi, ili vidi, svi su dobri osim tebe, samo ti radiš probleme. Kada ih ne ignoriramo, jer smo kao ljuti na njih, pa da shvate da su nešto napravili krivo, tada mozak djeteta njemu signalizira da nije sigurno koliko god to bolno zvučalo kazna je odsutstvo ljubavi tada mozak djeteta nije siguran odnosno pali sam dala dio u mozgu zadužen za uzbunu tada dijete ne može učiti ono što mi želimo da uči znači ne ne ide dijete možda hoće nešto napraviti zbog straha od kazne i gubitka ljubavi i onda roditelj misli da to ipak pali ali ne jer usvaja vrijednosti koje mi za njega želimo da usvoji za cijeli život Mm -mm. samo od straha da ne izgubi ljubav. Dakle dijete ne želi izgubiti našu ljubav, a svaka kazna, posramljivanje, vikanje i sve slično je zapravo za njega gubitak ljubavi i tad je mozak u stresu. Mi tada, kao što sam rekla, djetetu ne pokazujemo ljubav. Mi mislimo da mi njih bezuvjetno volimo, to ćemo svi reći. Ali ne, jer bezuvjetna ljubav je ja te volim i kad se ne ponašaš OK i ti si uvijek dobar samo neka ponašanja nisu ok i njima postavljam granicu i vodim te u takvim ponašanjima prema boljem ponašanju prema novim vještinama a vodim te najviše sa svojom reakcijom i bivanjem a ne samo sa granicom da kažem ne ili stop kada mozak signalizira uzbunu spajanje sinaptičkih veza u mozgu je otežano učenje je otežano i iako bi djeca sve napravila za našu ljubav, oni i dalje ne mogu kontrolirati svoje ponašanje, bez obzira na to. Bili smo jedan dan u opatiji na adventu. I čekamo mi red za fritule i moja Eva jako počela plakat jer nisam uzela fritule s bijelom čokoladom. Ja sam htjela smeđu. A njeni prijatelji jesu. Iza nas su bile neke mame njihova djeca i jedno dijete u tom trenutku nije radilo probleme, niti je bilo, n, ništa se nije čulo, ali moguće da je možda neko dijete ranije se ponašalo na neki nepoželjan način. I mama je u tom trenutku rekla svom djetetu, kad je sve bilo ok, ako budeš zločesta kao ova djevojčica, nećeš dobiti fritule. Ajmo na ovom primjeru vidjeti zašto se učenje ne događa u takvom trenutku. Mislim, događa se učenje, ali ne onoga što bi mi htjeli i što je ona mama htjela. Ta prijetnja sama po sebi ne može dovesti da dijete uči nešto konkretno, jer majka uopće nije bila konkretna. Samo je poslala poruku da manje vrijedi, da je prihvaćena samo kad se ponaša kako majka želi. I ta prijetnja ne može dovesti do toga da dijete kontrolira određene emocije ili određene potrebe koje ima na način da ih je svjesno, da ih razumije i da može napraviti pauzu između impulsa, znači emocije i potrebe, i reakcije na van. Jer dijete nije uopće bilo poučeno tome i ne postoji dijete koje će moći zaustaviti ruku prije nego, ne znam, na primjer, udari drugo dijete i koje si kaže, joj, prošli put nisam dobila fritule kad sam udrala, udarila, pa sad ću se zaustaviti. Nemoguće, zašto? Jer mozak nije razvijen toliko da je to moguće. Nije razvijen dio za samokontrolu, za sposobnost uvida u samog sebe, za sposobnost logičkog zaključivanja. I kada su intenzivne emocije prisutne, Djeca to ne mogu jer su u primitivnom dijelu mozga kada su tu nezadovoljene potrebe primjerice ako dijete nema osjećaj kontrole jer roditelj uglavnom koristi takav pristup odgoju to je dugoročni problem i nema šanse da se dijete u tom nekom trenutku kontrolira zato što je prošli put eto dobilo kaznu ne što više kazna je još više povrijedila njegov integritet pa će se još lošije osjećati inače i ponašat će se onda još gore. I ta djevojčica možda je zaustavila sve impulse kako bi dobila fritule, odustala je od sebe, svojih emocija, potreba i svega. Ali što misliš da se događalo nakon toga? Neko će se dijete takvim odgojem potpuno zatvoriti u sebe i biti će ekstra poslušno dijete. Ali osoba s vrlo vjerojatno psihičkim problemima kasnije. Samo će na van izgledati da je to dijete super poslušno. Ta prijetnja je stavila to dijete u stanje stresa. Moram biti dobar da ne izgubim ljubav mame. Jer neću dobiti fritule ako nešto. Dijete ni ne zna što. Jer mama nije bila specifična što od nje očekuje. Dakle, ne samo da neću dobiti užitak kojeg jako želim, nego će mama to meni napraviti. Znači, na nje će mi bol osoba koju najviše volim, i mozak naravno da će onda signalizirati stres, ogroman stres. I kada mozak signalizira stres, tada dijete ulazi u primitivni dio mozga, znači u fight, flight or freeze mod, znači u preživljavanje. Tada mozak ne uči, nego preživljava i tada se javljaju još više nepoželjnih ponašanja. Dakle, svaka situacija je prilika za učenje na bolje ili na gore znači u svakoj situaciji mi stvaramo uvjerenja koja nam tad kao djeci služe ali onda nam kasnije mogu otežavati život kad odrastemo kao na primjer evo uvjerenje može biti nema dovoljno za mene ili ako ili ja nisam siguran ako, ako roditelj nije dovoljno tu za dijete, ako je djete ostavljeno svojim emocijama, ako mu se prijeti, znači ne mogu dobiti ljubav nego ljubav je uvjetovana. I u takvim odgojnim disciplinama mozak djeteta signalizira da ono nije sigurno. Znači, da ponovim još jednom, dijete ulazi u taj primitivni, primitivni, dio mozga i tada ne uči. I zato su djeta koje su odgajana disciplinom, ja ju zovem disciplinom koja daje rezultate, jer zbilja daje dugoročne i prave rezultate, a ne disciplinom koja ranjava, zato su ta djeca inteligentnija, stvaraju bolje odnose u životu, imaju i bolje fizičko zdravlje, jer sve je povezano. Mozak je povezan s cijelim tijelom. I emocije i taj emocionalni dio roditeljstva je izrazito važan. Zato su ta djeca i zdravija i uspješnija u školi. Jer to dijete, ako se vratimo na fritule, to dijete u toj situaciji nije ništa dobro naučilo. Nije to dijete naučilo kako se može bolje ponašati i što se od njega očekuje ili ne. Jer mu, mam, jer mu roditelj to nije rekao, nije naučilo kako da bolje regulira svoje emocije i potrebe. Ništa nije naučilo što bi moglo prenijeti na druge situacije, a da je to korisno. Osim da će izgubiti maminu ljubav kada se ne može izraziti bolje, kada ne može regulirati svoje tijelo, kada ne može emocije izraziti na prihvatljiv način i sve to zato što je priroda nije omogućila da može, jer se mozak nije razvio, ali izgubit će ljubav. Pazi koliko je tu bespomoćnosti koje dijete usvaja. Ovdje možemo i zaključiti koja i uvjerenja dijete o sebi i o svijetu u takvoj situaciji stvara. I iako se možda sad svi hvatamo za glavu oko nekih svojih postupaka, ne postoji roditelj koji odgaja savršeno. Ovo što si tu, to je apsolutno sve. Ali sve što tvoje dijete od tebe treba da ovo primijeniš koliko god možeš